počela dodjela glazbene nagrade Music Pub Zlatka Turkalja Turkija. Goran Bare i Majke sredinom veljače u klubu Sax. Bukovski na 66. Zagrebačkom festivalu predstavlja Aman, intimnu glazbenu priču ljubavi oca prema kćeri. Premijera spota, pravila igre, baš kad mi ne treba. Početkom tjedna počela je dodjela glazbene nagrade Music Pub Zlatka Turkalja Turkija, najdugovječnije domaće godišnje glazbene nagrade, koja je ustanovljena još 1992. godine, a dodjeljuje se tradicionalno početkom godine u istoimenoj emisiji. Nagradu za najbolju pjevačicu, koja od prošle godine nosi naziv Tereza Kesovija, osvojila je Vana. Grupom godine proglašen je Parni valjak. Upravo je njihov album Vrijeme u ovom tjednu i službeno najprodavaniji u Hrvatskoj prema podacima Hrvatske diskografije. Udruge. Vrijeme je Bog, vrijeme svoli račune, koliko grijeha je to. Nagrada za hit godine otišla je Zapršić Boysima za pjesmu Igraj moja Hrvatska. Albumom godine proglašen je Echo Chamber grupe The Strange. Nagradu Moj prvi Music Pub za najbolju mladu pjevačicu osvojila je pjevačica, kantautorica i producentica Tijani, dok je Irena Žilić proglašena kantautoricom godine. Tko su dobitnici u preostalim kategorijama, znaće se već sljedeći tjedan. U sezoni u kojoj zagrebački klub Sax obilježava 20 godina postojanja, svakako treba spomenuti tajnu vezu između Bareta i Majke i poznatog kluba, koja se održava već nekoliko godina. Kako Bare i Majke zvuče u Saxu, publika će čuti u subotu 16. veljače pod uvjetom da na vrijeme nabavi ulaznice. Kako naglašavaju organizatori, kada su Bare i Majke u pitanju, njihovi se koncerti rasprodaju danima prije. U Saxu će odsvirati pjesme s aktualnog albuma Nus pojave, a bit će tu i nezaobilaznih pjesama kao što su Mene ne zanima, a ti još plačeš, odvedi me, ja sam budućnost i grešnik. Stvarnost, tako stoje stvari, a ljubav krvari. Sudba se dogodila i munja me pogodila, ljubav moja zove se. Iza imena Bukovski, pod kojim će nastupiti na 66. Zagrebačkom festivalu, krije se Emir Bukovica, osnivač i pjevač rock benda Emir and Frozen Camels. Emir će se zagrebačkoj publici prvi puta predstaviti sam, bez benda. Biti lider u rock bandu, imati rock band iza sebe na steđu, to je jedna prelijepa stvar, jer imaš neku vojsku svoju i svi prašimo i svi držimo jednim drugima leđa. I sve je super. Ovo je po prvi put, osjećam se kao neki debitant, dakle na Zagrebačkom festivalu nastupit ću sam. Već mi je najveća frka, ono šta s rukama, dakle šta radim, ono, pjesma nije sada ni da se nešto bacam i ovo, ono, dakle neka pozitivna trema postoji. Pjesma Aman, s kojom dolazi na zagrebačku pozornicu, potpuno je intimna Emirova priča, ogoljenih emocija, strahova i osjećaja, posvećena tek rođenoj kćerkici. Istovremeno potpuno je razumljiva i univerzalna priča o čistoj ljubavi i bliskom ljudskom odnosu. Aman na hindu jeziku znači osoba od povjerenja. Na arapskom znači mir. Ja sam sve to nekako skupio onog trenutka kada sam čuo tu vijest, a to je, sjećam se, bila neka srijeda uveče u 6:30 kad su mi javili da sam dobio prvo dijete, kćerkicu. Sjećam se, samo te zapuhne neki osjećaj šoka, ushićenja, uzbuđenja, ali na neki način i straha od neke odgovornosti, jer dolazi neko novo biće i sad si ti u strahu da li ćeš ti uspjeti vratiti u sreću koju je ono tebi dalo
s ovim dolaskom i u tim nekim momentima nastajao je tekst pjesme. Pjesma je snimljena u američkom studiju Definition Media na Floridi, a finalizirana u sarajevskom studiju Longplay. Interesantno je da pjesmu Aman otvara intro originalnog snimka prvog bebina ultrazvuka srca. I onda sam u studiju Longplay u Sarajevu zamolio producenta da li bi mogao da zalijepi ta intro ispred, pa da vidimo šta će se desiti. Ne mora, znaš, da nešto da će to da bude okej, okay, ali molim te, stavi. On je rekao, čovječe, sad je to puno editiranja ovog. Ono, ja kažem, ne znam, to ovo je originalni snimak, ovo je već snimljeno, samo stavi pa ćemo vidjeti šta je. I tad se desila neka magija, zaista, ja ne znam drugačije da objasnim. Dakle, srce krenulo da kuca i to je bilo 137 bita i pjesma se samo nastavila u istom ritmu. Dakle, ono što se čuje na pjesmi je potpuno originalni intro tog ultrazvuka. Intimnu priču o ljubavi prema kćerci prati i video spot sastavljen od privatnih snimki. Aman je drugi singl Emirova projekta Bukovski, a dolazi nakon uspješnog prvog singla Vrati film, Rewind the Film, na kojem se kao gost pojavio američki bluzer Danny Shepard. Kada sam razmišljao o Bukovskom, no, za mene je to bio neki, onako da kažem, ventil za jednu drugu vrstu emocija, drugu vrstu možda zvuka, dakle u toj nekoj, kako ja zovem, sehari u kojoj se nešto vrijedno čuva, to je ta riječ sehara. Mislim da ima još dosta pjesama koje sam ja razmišljao da li trebaju da idu vani ili ne. I nekako sam Bukovski pokrenuo iz razloga što mislim da imam još uvijek u toj sehari dosta zvukova koje bi trebao da objavim i kada bend nije aktivan ili kad ima neku pauzu, da ću raditi te neke, dakle, drugačije malo projekte. U Emirovom kreativnom svijetu više projekata rezultira s još više novih ideja, pa tako već kuje planove i stvara neke nove hitove i za svoj bend Emir and Frozen Camels, koji je prošle godine proslavio 20 godina postojanja. Da krenem ja, na staru mi ljubav miriše, s kim spava ne pitam, umro bi da o tome razmišljam. U meni osim nje ničeg mojeg nema, izvan ljubavi ničeg osim sjeća. Baš kad mi ne treba, prođeš kaj mene gradom ti, zadrh ti ulica i sve se u meni zavrti. A godine što su bile nevjerne zaboravim, jer od kad si otišla u meni niče nemira. Baš kad mi ne treba, nižu se sjećanja, što su dalja to su jasnija. Za nju sam gorio, Bože kako sam je volio. Da se ne rastužim, ne prođe ni dan, s društvom idem van, a u stvari sam. Baš kad mi ne treba, prođeš kaj mene gradom ti, zadrh ti ulica i sve se
se u meni zavrti, a godine što su bile nevjerne zaboravim, jer od kad si otišla u meni ničeg, se u meni zavrti, a godine što su bile nevjerne zaboravim, jer od kad si otišla u meni ničeg, osim nemira. Baš kad mi ne treba.